Gledajte, ovdje je riječ o nečemu što bi čemu bi trebalo naravno sa puno više skrupula prilaziti nego što to čine i predstavnici vlasti i oni koji organiziraju ovu vrstu prosvjeda. Kad kažem skrupuloznije, to znači uz maksimalno uvažavanje svih mogućih na znanosti zasnovanih mjera koje traže određeno ponašanje i koje su sastavni dio europskih protokola i načina na koji je struka i znanost prepoznala da se može boriti protiv te strašne i opake bolešćuge koja doista dovodi u stanje socijalne neizvjesnosti veliki broj ljudi. Da li se te mjere provode na najbolji mogući način? Da li se tu ne pretjeruje, kao što je bilo, recimo, slučajeva i u vrijeme korone? To je drugo pitanje. To je drugo pitanje. Stručnjaci kažu da ono što je sada temeljni zahtjev, da se dozvole svinjokolje u okviru vlastitog gospodarstva, da to ni na koji način ne bi narušilo tu nekakvu, kako bih rekao, protupandemijsku zaštitu. Stručnjaci kažu odvođenje u klaonice je rizičniji proces nego da se svinjokolja obavi u okviru vlastitog gospodarstva. Ako iza toga ne stoje neke druge namjere, primarno da se ne utvrdi možda kako se trguje sa mesom i da li je to svinjokolja samo za vlastite potrebe, ako ne postoje neki drugi motivi, trebalo bi snažno stati uz naše seljake, trebalo bi prepoznati ozbiljno njihovu muku, što znači za seljaka kada iziđe u svoju pusto svoje dvorište, ljudi koji su sa svojim životinjama naučili živjeti, da su to dramatični, psihološko teški izdrživi. Dakle, to se čak ne da niti novcem. I drugo pitanje, od vlade očekujemo da ljudima dade realni optimizam i realnu optimističnu nadu, da kažu zašto se u Hrvatskoj ne smije godinu dana ili ne znam koliko uzgajati svinje u tim istim kocima u kojima su uzgajali, dok je u ne znam koliko sam ja informiran, nisam stručnjak za temu, 14 dana u Europi to se dezinficira, sve se to raskuži i tako dalje, dakle da se to može napraviti. Zaozbiljno smo i u ovom slučaju. Ne smije se nevolja koristiti za jeftine političke ili gore još politikanske poteze. Ljudima treba ozbiljno pomoći, a ne profitirati na toj muci i skupljati političke poene bilo od koga oni dolaze.